Nešto smo se umirili. Iako svi dobro znate, kao i ja, da su izbori u Danilovgradu uvijek bili jasni, da je uvijek pobjeđivao DPS i njegovi kandidati, tako će biti ovoga puta. Gospodine predsjedniče, dame i gospodo, poštovani prijatelji, nikada među ljutim kršima od stare Crne Gore do mora i do Komova i do Durmitora nije bilo lako. I vazda su Bjelopavlići bili most između Katunske Nahe i Brda i uvijek su umne poruke dobro razumjeli i iza pobjedničkih barjaka ponosno stajali. Zato i sada većina naših građana tvrdo vjeruje u stabilni i još sigurniji i prosperitetniji put naše države Crne Gore na čelu sa dosadašnjim i novim predsjednikom gospodinom Filipom Vujanovićem. Siguran sam da tvrđavu međusobnog povjerenja nije uspjela da potkopa ni razorna ekonomska kriza i da crnogorski brod vođen rukom iskusnog kormilara sigurno plovi ka mirnim vodama. Sa krizom ili bez nje, na ovom našem prostoru nikada nije bilo lako. Sve je imalo posebnu mjeru i kada su nekad očekivanja bila preko mjere. Sve ono što smo radili minulih godina daje mi za pravo da danas od građana naše opštine očekujem nastavak podrške i tražim povjerenje i glas za našeg predsjedničkog kandidata Filipa Vujanovića, čovjeka i političara koga ne treba posebno predstavljati, makar vama. Vjerujem, poštovani građani, da je on to dosadašnjim ličnim, političkim i radnim angažmanom u potpunosti opravdao i potvrdio. Harizmom omiljenog i mudrog političara, pametnog, racionalnog i pravičnog čovjeka, često je uspijevao i kada to drugima nije polazilo za rukom, da na izgled sa lakoćom pomiri krajnosti. Baveći se politikom, bio je u prilici da se sa drugim čelnim ljudima DPS-a često suočava sa istinskim izazovima preporoda, uspješno tražeći i nalazeći optimalna rješenja, stičući na taj način ogroman kapital povjerenja od građana, da sa DPS-om gradi i nadgrađuje na čvrstim temeljima našeg vjekovnog nasljeđa državu Crnu Goru. Treba li govoriti o protivkandidatu koji, kako bi sportskim žargonom rekli, doživljava drugu mladost? Znam da će mnogi od vas reći u što mu prođe prva. Pa dobro, možda nije najbolje vrijeme da se čovjek u nečemu oproba duboko u sedmoj deceniji života, ali svakako ima pravo da proba. Poznato je da mrav u starosti dobije krila, ali isto tako da nikad ne poleti. Vi, poštovani građani, dobro znate da za sve postoji vakat. Vjerujem da vam je opšte dobro i briga za budućnost svoje djece iznad svake vlasti, naročito ako vlast ili pretendenti na tu vlast imaju na umu da restauriraju prošlost, da kopaju po starim ranama i podjelama. Vjerujem da smo siti zavađa i omraza, jadikovanja i kukanja nad svim i svačim. Ođe su uvijek paljene slobodarske vatre. Odavde su uvijek išli glasovi o pobjedi. Tako će biti i 7. aprila. Zato vas pozivam.
da toga dana izađete svi na birališta. Uz ličnu kartu ponesite ličnu odgovornost za svoju državu Crnu Goru, dajući glas našem predsjedničkom kandidatu, gospodinu Filipu Vujanoviću. Srećno i hvala.